danas nakon dvije godine istrpljivanja ove kategorije svjedoci ste da su ovdje ljudi se okupili. Mi smo ciljano kao svjesni ljudi nastojali da to bude redukovan broj ljudi, da sramota za ovu zemlju, za generacije koje dolaze. Mi znamo što znači kad slika ovakva ovdje u svijet u pogledu investiranja u ovu zemlju, u njen prosperitet i budućnost, ali danas se uvjeravamo da čini se samo nama najviše stalo, kad govorimo u pogledu onih koji donose zakone i povode ih. Doneseni su zaključci koji u suštini su rekli nešto, ali u stvari nisu rekli ništa posebno. Mi smo isti zaključak imali prije dvije godine. I želimo da javnost Bosne i Hercegovine to zna, vlada federacije, premijer sa dopremijerima, sa ministrom za pitanja boraca i sa predstavnicima ove najteže kategorije. Imali smo prvi sastanak u vladi federacije, sam mislim da ćemo zaista riješeno. Na taj sastanak smo mi dovezli Borisa Rajkovca koji je u komi, da ga oni fizički vide praktično tu. I ako vlada, koja je fizički pred sobom imala takvog čovjeka, dvije godine nas iscrpljuje i nije razumjela šta mi govorimo, šta tražimo, današnji naš dolazak i današnji rezultat pokazuje jednu drugu priču. Pokazuje u stvari da je to bilo sipanje vode u sebe. Prosto, evo, vi ste danas pred zastupnicima u parlamentu pokazali video o životu jednog čovjeka koji je u komi, drugog čovjeka koji ima užasne bolove, rane i tako dalje. Parlamentarci su se, čuli smo, onako, jeli, uznemirali zbog tog snimka, neki pokrivali oči rukama, a onda otišli na pauzu. Poslije pauze odgovorili da će vam odgovoriti za 20 dana. Jesmo li sve dobro upratili? Jeste li vi i možete li biti s time zadovoljni? Nismo zadovoljni zato što nismo tražili garancije da će to biti riješeno za 20 dana, naši zahtjevi koji su već u proceduri, i da će dati garancije za naše predstavljanje nas i naših problema kroz zakon u boračnim uđenjima posljednog društvenog značaja. I javnost upućujemo na činjenicu da se ova kategorija morala organizovati zbog toga što druge kategorije koje su sposobnije i zdravije od nas nisu uspjele nas razumjeti. Mi njih volimo, to su naše kolege, ali nas ne mogu razumjeti. Ali uporno se primat zastupanja prebacuje ponovo samo zbog toga na brojnost pod pričom da se uređuje ova oblast boračkih udruženja, a u stvari razlozi za osnivanje općenito su problemi. Mi se zbog problema organizovali, a oni nam oduzmaju taj primat. Prema onome što smo mi govorili do sada, mi smo strateški dugoročno imali predviđanja i pretpostavku na ranijih iskustava. Ukoliko se za 20 dana ne pokaže objektivno realan rezultat koji će polučiti ovakva dva zaključka, u tom slučaju mi ćemo izići masovno sa svojim porodicama, poznati građane i doći i ostati ovdje, tražiti smjenu vlade, premijera, sve jednog ministra, smjenu ovog predstavničkog doma i predsjedavajući. Apsolutno. A tada ćemo staviti na test građane i da vidimo ko je za državu, a to nije.